Na današnji dan zajednica udruga Domovinskog rata na mostu hrvatskih branitelja tradicionalno polaže vijenac za sve poginule u stvaranju Hrvatske. Po prvi put su položili vijenac ispred novog spomen obilježja. Današnji dan je važan po tome što smo na taj dan konačno priznati i dobili državu. Možemo reći da smo ponosni prije svega što imamo Republiku Hrvatsku. Damir Uskok prisjetio se kako je taj dan izgledao na ratištu. Taj dan niko nije stradao, barem na mom položaju. I sretnim smo se vratili poslije toga u Rijeku. U obrani Hrvatske poginulo je 206 branitelja s područja Primorsko-goranske županije. Dali su živote za stvaranje suverene i samostalne Republike Hrvatske.